Ne još jedan pusak. Da pitam te, jeste bili na principu? Zbog očuvanosti njegovih povijesnih znamenitosti, smještaja iznad Dunava i ljepote s kojom je okružen, Ilok su mnogi nazvali Dubrovnikom hrvatskog istoka. Kao nekom čarolijom taj grad osvaja uvijek i iznova, bez obzira je li smo u njemu bili prije ili ćemo ga posjetiti po prvi put. Ilok i Dunav. Koliko su oni vezani, inače kad se opisuju vinogradi i ova loza ovdje, onda se kaže da ima veze i to podneblje koje je oko Dunava, obale Dunava i ovi plemeniti obronci Fruške gore. Ilok i Dunav, ili srednjovjekovni, dakle rimski kukcijum, imaju itekako neraskidive veze. Prvo, vi ako želite nešto proizvoditi, morate to i izvoziti. Dunavom je u srednjem vijeku i prije, dakle, to bio jedini najljepši, najlakši promet. Danas prolaze brodovi, vrši se trgovina tokom preko Dunava. Dunav koji je pripravio područje za stanovanje građana ovdje u Iloku, gdje su ga prihvatili na obroncima kao strateško mjesto obrane i očuvanja. Jer vi kada ste na brijegu imate, dakle, pregled, vidimo iza je Bačka, ravnica. Kada je lijepo vrijeme, sa zvonika našega tornja se vidi sve do Novoga Sada. A vi sa autom do Novoga Sada imate oko sat vremena. Tako da imate jako veliki pogled i jako veliko područje koje možete kontrolirati. Druga strana, vi obrađujete vinograde, vinovu lozu, uzgajate vino, spuštate dolje niz brdo, lakše je spustiti nešto nego podignuti i stavljate na brod, dakle, i prodajete. Tako da su i Rimljani i srednjovjekovni grad i danas itekako Ilok vezan za Dunav jer je prometno središte. Kaže da u rimsko vrijeme je bio jedan od glavnih pravaca prema Rimu, kroz Ilok je prolazio, što potvrđuju, dakle, i ostaci rimske ceste iz toga doba koja je nađena na ovim područjima grada Iloka. Ilok na svojoj uzvisini bdije nad najdužom europskom rijekom stoljećima, prenoseći naraštajima poruke obrane hrvatske slobode u borbi protiv Turaka, u svjetskim ratovima te u posljednjem oslobodilačkom domovinskom ratu, kada su prekodunavski Srbi zajedno s domaćima počinili strahovite zločine i razaranja. Ime Iloka i danas je nerazdvojno vezano s Franjevcima, koji su tu od 1343. godine i Svetim Ivanom Kapistranom s Franjevačkom župnom crkvom izgrađenom 1349. godine s kapelom u kojoj je pokopan taj svetac. Nalazimo se u kapeli Svetoga Ivana Kapistrana, pa odavle počinje i povijest i ovog crkvenog zdanja i ovog samostana, ali ja bih rekao i mjesta Iloka. Tako je. Najveći pomak u gradu Iloku se događa nakon smrti Ivana Kapistrana 1456. kada je Ivan ovdje preminuo, kada je ovdje sahranjen i kada jako veliki broj vjernika, hodočasnika dolazi na sveće grob moliti i zagovarati. Ivan Kapistran je Talijan porijeklom iz grada Kapistrana iz Srednje Italije, koji je došao ovdje iz Budima na poslanje svojih poglavara koji su ga poslali da bi pregovarao sa Turcima, jer je bio pravnik, bio je čovjek koji je poznavao, dakle, povijest, pravo i civilno i crkveno, pa je pregovarao. Tako da je došao ovdje braniti grad Beograd sa Sibinjaninom Jankom ili Janjošom Hunjadijem, dakle, vojskovođom sa dva imena u povijesti koji se spominje, gdje je on preminuo za vrijeme bitke i Ivan je preuzeo, dakle, upravu i komandu i dolazi ovdje. Tako da je Ivan Kapistran drugi, odnosno možemo reći čak i prvi čovjek grada Iloka, nakon Nikole Iločkoga koji je utemeljio grad Ilok, koji ga je utvrdio, koji mu je dao status grada, koji mu je dao novac, upravu i sve ono što je bilo tada potrebno u srednjem vijeku. Ivan Kapistran ovdje traži da se njegovo tijelo pokopa u gradu Iloku i kaže: ako bude moje tijelo zakopano u Iloku, Franjevci će uvijek biti prisutni ovdje u Iloku. Tako je i bilo od 1456. sve do danas. Za vrijeme Turaka nisu bili direktno u gradu Iloku, nego su bili u Sotskoj šumi, to je Paklenid, to je 20 km odavde, gdje su Franjevci djelovali sa narodom, pukom koji je ostao tada. Za vrijeme Domovinskog rata od 1991. do 1998. do mirne integracije, pater Marko Malović, naš fratar, bio cijelo vrijeme ostao,
nisu ga ubili, jer znamo dakle da je velečasni Burik u Tovarniku ubijen, dakle pater Marko je ostao na cijelome području takozvane Srpske krajine tada, gdje je onda obnašao svoju svećeničku službu, sahranjivao, pomazivao, pomagao, služio mise i slavio. Tako da Ivan Kapistran danas zagovara vjernike u ovoj našoj crkvi, našemu gradu. U kojoj mjeri sadašnje pučanstvo, stanovništvo, koliko zapravo ima stanovnika, tu je bilo i miješanog stanovništva, ne znam točno koja je sad situacija, i u kojoj mjeri, vidjeli smo jutarnju misu, da je crkva bila prilično popunjena, dakle, riječ je o živoj crkvi. Tako je. Dakle, danas grad Ilok službeno po policijskim podacima, po popisu, broji oko 5000 stanovnika. To je znači svi oni koji su prijavljeni ovdje, koji žive. No, međutim, dakle, vidimo, nažalost, da je dobar dio ljudi iz života, dakle, svakodnevno ga vidimo, da nema ljudi tih, jer su ili u Njemačkoj, ili u Austriji, ili u Irskoj, dakle, pošli su raditi u Europu, pošli su ili u Zagrebu, ili na Krku i tako dalje, ali ostaju vezani u grad Ilok. Po našim podacima, po blagoslovu obitelji, po blagoslovu kuća, negdje oko 3200 vjernika katolika ima, oko 600-700 Slovaka evangeličke vjeroispovijesti imaju, nešto manji broj, dakle stotinjak je ili Srba ili pravoslavaca, dakle zavisi, neki su, nisu se deklarirali kao Srbi, nego kao Jugoslaveni ili tako dalje, što je njihovo pravo. Tako da grad Ilok nema puno. Međutim, ono što je značajno za grad Ilok je upravo to što su ljudi uvijek bili privrženi crkvi. To je većinom i bosansko i hercegovačko stanovništvo koje je kroz povijest dolazilo ovdje i ono lokalno, dakle, srijemačko porijekla, ali su uvijek ostali vezani uz crkvu, uz Iločki samostan, uz Ivana Kapistrana, tako da redovito u dobrom dijelu dolaze na svetu misu, žive, sudjeluju i sve što se događa, što se radi, kada se nešto događa, bilo oko obnove, bilo oko uređenja, bilo oko nekog drugoga fizičkoga posla, dakle, ljudi se uvijek rado odazivaju, pomažu i dolaze, tako da je uistinu ta crkva nije samo u crkvi živa, nego je živa i u ovome vjernskom svakodnevnome obliku. Ja. Tako da dobar dio ljudi redovito dolazi na svetu misu, ali vidimo da je ta tendencija zapravo odlaska, traženja posla, traženja smisla, i to se primijeti i u crkvi. Ja. Vi ste zapravo načeli pitanje demografije. Kakav je omjer novorođenih, umrlih? Zadnjih nekoliko godina, evo ja sam ovdje već 8 godina kao svećenik, kao Franjevac, i kroz tih 8 godina mogu reći da je 50%, dakle, više umrlih nego rođenih. Evo, lani smo imali 33 rođenih krštenih ovdje, a bilo je oko 58, dakle, preminulih koji smo sahranili po našem obredu. Daleko više, dakle, ima umrlih, jer tu je, dakle, i slovačka zajednica i, dakle, pravoslavna, koji isto imaju veći broj, puno veći broj, dakle, umrlih nego rođenih i krštenih, jel? Tako da se vidi ta tendencija od umiranja, ali zapravo i odlaska. Evo, jedan podatak koji je bio u osnovnoj školi prije rata, prije 1991. je bilo 1000 djece. Nakon Domovinskog rata, kada je završila mirna integracija i povratak, bilo je oko 790 djece, a danas ih ima 380. Tako da, evo, kroz nekih 20 godina se zapravo vidi da se broj i više nego upola smanjuje. Strašno malo, to je katastrofično, ono, za budućnost. Recite, koji su događaji u Iloku, odnosno u ovom samostanu crkvi, na ovom području vezani uz svetoga Ivana Kapistrana? Ono što je nekako najznačajnije, zapravo, to je samo Kapistranovo, dakle, blagdan svetog Ivana Kapistrana, kojega slavimo 23. listopada svake godine, gdje bude dan grada, bude, dakle, neka manifestacija, dakle, kulturna, ali, dakle, i duhovni program, duhovna obnova za vjerski život župe i sve drugo, tako dalje. Ivan Kapistran je uvijek volio ovaj kraj, ovaj grad, i zanimljivo, dakle, zahtijevao je da ga se ovdje sahrani. Tako da Iločani uvijek, pomalo možda zaboravljeni, ali uvijek u nadi i u želji, dakle, da obrane svoju domovinu, da obrane, dakle, svoje ime Isusovo, kako Ivan Kapistran branio. Tako da je ta Iločka berba grožđa, koja je prvi vikend u 9. mjesecu, je, možemo reći, jedna uvertira, odnosno jedan uvod u, zapravo, događanje koje se događaju. Možemo reći od
početka 9. mjeseca skroz do kraja listopada su zapravo uvijek nekakva događanja, bilo dakle zbirna skupna, dakle oko koncerta ili oko zabave ili oko vinograda, vinogradarstva, degustacija vina, kušaona vina i tako dalje. Dakle, razne događanja, razne manifestacije se događaju onda kroz tih, možemo reći, ajmo, mjesec i pol koji se događaju. Jel? Ovdje dolazi vrlo mnogo posjetitelja u podrume. A recite, je li se vežu i na ovu crkvu i recimo na posjete tom svetištu Svetoga Ivana? Dakle, u gradu Iloku se slavi Vinkovo. Jel? Za vinogradari slave Svetoga Vinka, zaštitnika 22. siječnja, zaštitnika vinogradara, vinove loze i vina. Ali, s obzirom da je Ivan Kapistran, kažem, bio u gradu Iloku, da su Franjevci uvijek ostali, tako da možemo reći da je njegov zagovor zapravo očuvao. Ono što je zanimljivo za vrijeme Domovinskog rata, kada je veliki broj stanovnika otišao, zapravo pater Marko koji je bio je sačuvao te vinograde, jer sa pukom koji je ostao tu je išao organizirati sječu, jel? Dakle, oni koji se bave orezivanjem. Tako je, oni koji se bave vinogradarstvom znaju da treba svake godine lozu orezati, odrezati na jednu ili dvije luce, zavisi kako ko radi, da ne bi ona podivljala, jel, ako jednu godinu se može preskočiti. Međutim, znamo od 91. do 97. nije bila jedna godina, nego 6 godina, i onda je pater Marko tu vidio, pa je išao s tim ljudima rezati na ravno, jel, dakle, kako imate one žice, on je odrezao na ravno, samo da loza ne podivlja. I evo, ostala je zaštita, jel. Ivan Kapistran je čuvao patra Marka da ga ne ubiju, da nestane, nego da evo preživi i da očuva ovo svetište, a pater Marko je onda svoj doprinos darovao i u živoj, dakle i u ovoj mjesnoj, dakle, crkvi koja je živa ostala tada i evo dan danas. Crkva Svetog Ivana Kapistrana dominira iločkim krajolikom. U tom se kraju vinova loza gaji još od rimskih vremena. Istaknimo i to, Iločko područje ima u godini isti broj sunčanih dana kao i Hvar. Sad smo ispred crkve Svetoga Ivana Kapistrana, pa dajte nam nekoliko tih i glavnih arhitektonskih karakteristika, ali i povijesno nastajanje toga mjesta, te lokacije sa crkom. I tu gdje se nalazimo, tu je bilo još crkava, odnosno lokaliteta vjerskih. Ja. Dakle, najveći pomak u povijesti grada Iloka postoji za vrijeme rimskih osvajanja, kada su Rimljani osvojili grad Ilok, tadašnja, dakle, područja današnjega grada, i donijeli sa sobom kulturu vinove loze, jer su vidjeli na onim njihovim krajevima brdovitima uspijevaju vinova loza, i došli su ovdje gdje na obroncima Fruške gore. Ono što je nekako zanimljivo za grad Ilok, da u jednoj godini ima isti broj sunčanih dana kao i otok Hvar. Tako da su upravo zbog toga lokaliteta i područja vinogradarstvo itekako cijenjeno i uspijeva, i vina su jako kvalitetna. Kasnije grad Ilok postaje i kulturno i trgovačko središte, gdje je od srednjega vijeka Nikole Iločkoga, Lovre Iločkoga, koji su utvrdili grad Ilok sa ovim bedemima, sa svime, napravili zidine, bedeme, utvrde, pa tako onda i crkvu čast Ivanu Kapistranu 1470. godine u ovom današnjem obliku kako je vidimo. Grad Ilok je tada u srednjem vijeku imao 4 crkve. Ono što je zanimljivo, da je jedna od tih 4 crkava je i jedna gotička katedrala koja je 4. po veličini u gradu, u Hrvatskoj. Jedna od 4 gotičkih katedrala po svojoj veličini su iz toga doba, jedna je u Hrvatskoj, ovdje u Iloku, i nije nikada, dakle, biskup stalno stjedalovao, nego povremeno, tako da je možemo reći kao jedno susjedište. Uz sve ovo je takako poznato u gradu Iloku obitelj od Deskalki, dvorac i muzej današnji od Deskalkija, koji je Inocent III dao svome nećaku ove posjede nakon Turaka i turskih osvajanja. Ono što je ostalo srednjovjekovno, to su zidine, kompleks, dakle, dvorca, muzeja, crkva Svetog Ivana Kapistrana, koja je ovdje od svojih početaka, za vrijeme Turaka isto nije bila srušena, niti za vrijeme Domovinskog rata. No, nažalost, dakle, za turska osvajanja smo izgubili ovu gotičku katedralu, izgubili smo još ove 2 ostale crkve i jedan dio zidina koji se urušio, odnosno oštetio na ovim područjima.
Grad Ilok, evo, može se pohvaliti, nedavno su prije nekoliko godina našli čak i ostatke mamuta u gradu Mohovu, gdje je onda pronađena njegova bedrena kost i ostaci svega, tako da vidimo da je na ovim područjima itekako bilo života i davno prije Isusa Krista, ali i danas nakon Isusa Krista, kako brojimo dane. Jel? Sama crkva, ko je njezin arhitekta, odnosno koje je preinake doživjela oslikavanja unutra? Crkva je započela svoju gradnju 1343. godine. Bila je mala crkvica u sklopu Kneževe palače Vojvode Ugrina. Potom dolazi Ivan Kapistan 1456. Nikola Iločki, kada se vraća sa svog vojnog pohoda, možemo reći da je napravio jedan mali dar mar u gradu Iloku, s obzirom da su fratri, kako je to i običaj bio i danas i prije, su pokopali Ivana Kapistana u kriptu crkve. Nikola je zahtijevao od biskupa da da dozvolu da se njegovo tijelo izvadi i dao sukladno time graditi današnju veličinu crkve. Tako da je 1470. crkva napravljena u današnjim oblicima. Za vrijeme Turaka nije bila srušena, nego je bila pretvorena u konjušnicu, dakle gdje su turski sluge čuvali svoje životinje i sve ono što je bilo potrebno tada. 1688. bosanski Franjevci iz grada Olova dolaze u grad Ilok, obnavljaju crkvu, posvećuju Ivanu Kapistranu 1730. godine i dakle onaj najznačajniji preokret je za vrijeme Gvardijana Mladena Barbarića i tadašnjeg arhitekte Hermana Bolea, koji je dao oslikati i obnoviti crkvu izvana i iznutra. Tako da ovaj vanjski oblik i toranj i sve, kao i oslik u crkvi je od početka, dakle, 19. stoljeća koji je onda napravljen. I ono što je zanimljivo, da je Hermann Bolle koristio upravo lokalne elemente. Motive. To su motive. Dakle, to su hrast, slavonski, vinova loza, cvijet, dakle, koji je bio na ovim područjima, tako da se vidi da je uistinu crkva oslikana elementima prirode sa lokalnoga, ali zapravo govori o Kristu trsu, lozi, koja je živa crkva, prisutna i aktivna u današnjemu svijetu. Što se tiče ovih zidina, ove prekrasno to izgleda, pogotovo iz daljine ili dolje kad se s Dunava gleda prema crkvi, malo povijest tih zidina, jel se to kani još malo zaštititi, jer vidim da je dosta ruinirano, onda još ovdje neki lokaliteti su ovdje, sad ne znam kako se zove ovaj dio. Dakle, koliko je vam poznato, jel će se to malo, možda malo bolje očuvati? Grad Ilok je u srednjega vijeka uspio sačuvati. Dakle, Nikola Iločki daruje, odnosno zatražuje i polako utvrđuje grad Ilok. To je 15. stoljeće, 1460. godina kada je to sve napravljeno. Do dan danas su ostali sačuvani Iločki bedemi i može se reći, i narod tako to zove i povjesničari, da je ovo slavonski, odnosno kopneni Dubrovnik. Dakle, na jugu imamo Dubrovnik na moru koji je utvrđen, koji je poznat, a ovdje imamo, dakle, kopneni Dubrovnik koji je opasan svojim zidinama. Naravno, svako malo po malo Republika Hrvatska sa Ministarstvom kulture i konzervatorskim odjelom polako rade, obnavljaju i trudi se. To je malo sporije, uvijek ide, su tu razna istraživanja, gledanja, prezidavanja i tako dalje. Zidine su se čuvale i čuvaju se danas u ovim segmentima. Ono što je zanimljivo, da je grad Ilok imao 22 što okrugle, što četvrtaste ili peterokutne kule, od kojih su dobar dio, dakle, još i dan sačuvane u svojim nekim elementima i dijelovima. Tako da se grad Ilok polako obnavlja, ulaže se u njega, očuvava se, jer je uistinu bogato. I evo, na području grada Iloka, gdje god zakopate, mi smo u našem vrtu, evo točno iza nas je, gdje je nađen romanički jaganjac sa stupom koji se čuva u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti, gdje su fratri godinama čuvali i uzgajali svoj povrtnjak, jel, dakle, mrkvu, celer, krumpir i tako dalje, nisu znali što se čuva. I kada su malo dublje kopali za vodovod, onda su našli toga jaganjca koji je simbol Isusa Krista i zapravo na stupu od tropleta hrvatski stari simbol. Jel? To se sada čuva u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti u Zagrebu. Jel? Tako da gdje god zakopate malo dublje, naći ćete neke ostatke, relikvije, umjetnost koja je itekako govorila o životu i živoj crkvi tada i danas. Povijesni znamen u Iloku ostavila je i obitelj Odeskalki. Od njihove ostavštine najpoznatija je ova zgrada u kojoj se sada nalazi Gradski muzej. Gradski muzej je
zapravo glavno ono što je danas vidljivo od nekadašnjih gazda iz Iloka od Eskalkija. Pa evo, malo i o tom dijelu da se malo bolje pobliže upoznamo. Ono što treba prije njih samih reći, Nikola i Lovro Iločki su dakle napravili grad Ilok, obnovili ga, utvrdili ga i sve dalje, dok nisu došli Turci, turska osvajanja sa Sulejmanom Veličanstvenim i to sve pokosili. Znači 1456. do 1688. su Turci upravljali ili vladali ovim područjem grada Iloka. Nakon Turaka, 1688. nakon osvajanja, odnosno oslabađanja ovih područja, papa Inocent III. Daje svome nečaku od Eskalkiju ova područja da upravlja, da obnovi, da ulaže i da radi. Tako da su od Eskalkiji napravili svoj dvorac, svoj zamak u kojem su se smjestili i koji su onda radili. Oni su upravljali sa svom zemljom i imanjem i vodili dakle politiku razvoja, nastanka, uprave i tako dalje. Imali su jako, jako velike posjede zemlje koje nisu mogli i stigli obraditi sa tadašnjim lokalnim stanovništvom i tada, ajmo reći, uvoze jeftinu radnu snagu iz Slovačke. Dolaze Slovaci koji su evangelici, od Eskalkiji nisu tražili da pređu na katoličku vjeru, nisu ih tražili, zahtijevali, nego su ih pustili da rade. Tako da onda ta zajednica evangelika u Iloku i ostala ovdje dan danas prisutna. Od Eskalkiji grade svoj dvorac u kojemu je danas smješten gradski muzej, u kojemu se čuva sve od kamenoga doba, dakle povijest nastanka Iloka, dolazak, osvajanje rimskih osvajanja, srednji vijek, turska osvajanja, domovinski rat i svakodnevni život i velika zbirka dakle pisanoga teksta koji se čuva. Zanimljivo je da kada dođete u grad Ilok, ako uđete u muzej, da nećete sigurno ispod sat i pol moći sve vidjeti, jer je jako bogat, jako velik i postoji u arhivu dakle još mnogo, mnogo toga što je zapravo nije izloženo jer jednostavno nema mjesta. Ono što je uz grad Ilok i od Eskalkije vezano, to je obitelj Brnjaković, koji su za vrijeme odsustva grofova od Eskalkije bili odsutni, dakle upravljali su gradom Ilokom, što je i danas dakle poznata kurija Brnjaković, koja se isto nalazi u sklopu kneževe, odnosno grofovske palače i koja je rađena. Kada gledate muzej, onda ćete vidjeti da je grof imao i svoju dvorsku kapelu. Upravo na ovome muzeju, kada se malo gleda bolje, vidjet će se ova cigla koja je ostala kao izvorna freska, a vide se kameni okviri u obliku križa. Dakle, tu je najvjerojatnije bila dvorska kapela gdje su onda grofovi sudjelovali redovito u vjerskom životu, jer, kažem, nečak je bio samoga rimskoga pape, dakle Inocenta III. Koji je itekako bio onaj koji se brinuo za ova područja, ali tako da vidimo da Hrvati i papa rimski imaju itekako bogatu tradiciju, ne samo u dalmatinskim i primorskim krajevima, nego i kontinentalnim. Suradnje, tako je. Ono što je još značajno za vrijeme od Eskalkija, kako su oni bili plemići i plemstvo, su dolazili razna izaslanstva, razne posjete i postoji jedna priča da je jedna kneginja, plemkinja engleskog dvora došla u grad Ilok, našla se u nekoj oluji i nevremenu gdje je prespavala u gradu Iloku i probala i kušala je iločki traminac. Ponijela ga je sa sobom kraljici u Englesku gdje je kraljica bila oduševljena i evo dan danas na engleskom dvoru kod kraljice Elizabete pije iločki traminac i iločki vinjak. To se može i provjeriti, dakle vidjeti. Čak je i na vjenčanju Kate i Williama isto tako bio posložen iločki traminac, tako da je Ilok poznati u Engleskoj, a ne samo u Hrvatskoj. Korizmeno je vrijeme. U župnoj crkvi Svetoga Ivana Kapistrana u Iloku jutarnju svetu misu predvodi fra Franjo Tomašević, donedavna gvardijan Franjevačkog samostana u Karlovcu. Rado se sjeća svoje službe u ovome gradu. Zaista sam zahvalan Bogu i svojim poglavarima da sam evo jedno vrijeme mogao proboraviti u gradu na četiri rijeke. I znam često puta reći da je također potekla i peta rijeka, rijeka otvorenosti. I to doista i sada, nakon što sam evo godinu i pol skoro daleko od Karlovca, uvijek živim
i na neki način me to drži na životu, jer ipak su to i godine, ali doista ta jedna suradnja koja se osjetila u gradu i osobito u dekanatu, među ljudima, dakle nešto što čovjeka i dalje onda drži, nosi, inspirira i podržava da i dalje što više čini na slavu Božju i za dobro ljudi. 8 godina zaredom fra Tomašević je u Karlovcu organizirao kao župnik i gvardijan Karlovačkog Franjevačkog samostana Križni put, kojega su inicirali vjernici i laici, a poseban je po tome što su njegove postaje srušene Karlovačke crkve, kapele, srušena raspela, krajputaši, postaje su mjesta gdje su stradali nevini ljudi. Baš zahvaljujući ocu Tomaševiću, njegovu pristanku, taj se križni put dogodio. Inače bi sve ostalo tek ideja. Pa ja bih prvo istaknuo da ta jaka sprega duhovnih osoba i vjerničke svijesti učinila je puno. I ono što mi je osobito drago, da to nije bilo samo na inicijativama, samo na početku, nego da je to krenulo i dalje u život. Dakle, uvijek je potrebno da neke osobe, što sam kaže, podbace leđa, ali u isto vrijeme da znaju i druge angažirati i druge pozivati. Ja evo moram reći da, to Bog mi je dao to, da prepoznam u ljudima nešto dobro, da to podržim i da to blagoslovim u ime Božje. I siguran sam, sve ono što se na takav način poduzima, ono traje. Ne mora uvijek u istom obliku, ali je bitno da se duhovno što više događa i smatram upravo da taj križ je, križni put po gradu, učinio puno toga. Povezao je svećenike dekanata, pa i šire. Povezao je ljude međusobno. Dakle, ljudi su se počeli više povezivati i upoznavati i da nije tu samo jedna župa, nego da je tu cijeli dekanat. Sav svoj duhovni žar, svoju ljubav prema vjeri, Kristu, fra Franjo Tomašević prenosi na vjernike u Iloku, na misama u crkvi svetoga Ivana Kapistrana. Božju riječ prenosi na svakom koraku svojega vjerničkog duhovnog života u Iločkom Franjevačkom samostanu i njegovom okruženju. Za Srijemsku i Slavonsku Ravan veže ga i njegovo službovanje u Vukovaru, odnosno Borovu naselju od 1984. godine do početka srpske agresije. Uz to što je zaslužan za podizanje prve katoličke crkve u tom naselju, nerazdvojena su od njegova imena i događanja s ovim kipom Gospe, kojega je kupio u Fatimi, svetištu Majke Božje Fatimske, čuda koja su ostavila taj kip neoštećen unatoč granatama koje su posvuda padale po Borovu naselju, a crkva je do temelja razorena. Kip Gospe je opet postavljen u župnoj crkvi svetoga Josipa na Trpinskoj cesti i pred njim se svakodnevno moli i izriču zagovori Majci Božjoj. Ilok dočekuje najveći kršćanski blagdan s istinskom vjerom i tradicijom grada uzveličanog svetošću svetoga Ivana Kapistrana. Uskrs u Iloku, evo sad smo u vremenu pred Uskrs, jel? Normalno korizmeno vrijeme govori o konačnici svoga dolaska, to je uskrsno vrijeme koje započinje velikim tjednom, gdje redovito se pjeva muka i dolazi u crkvu slaviti svetu misu, vazmeno trodnevlje, veliki četvrtak, petak i subotu. Ono što je značajno za grad Ilok, a to je da se na veliki petak vrši križni put kojim se sjeća i muke i agonije 91. koja je bila, a u samo svetkovini Uskrsa započinje rano ujutro sa svečanom misom, blagoslovom hrane, gdje kumice, odnosno bakice i žene i majke dolaze sa košarama hrane na blagoslov uskrsni, gdje se slavi svećana sveta misa. Potom, nakon te svete mise, se onda obilazi u starački dom gdje se tamo isto njima posvećuje hrana. I
U radosti otajstva Kristova uskrsnuća se onda i čestita jedni drugima, gdje se onda ostaje ispred crkve neko vrijeme, druži se ljudi, dakle pričaju, razgovaraju, ne bježe odmah posle mise doma, nego evo, uvijek zastanu jedni drugima, što je zanimljivo nakon svake, dakle, nedeljne mise, bez obzira bila kiša ili snijeg ili sunce, dakle, ljudi uvijek ostanu 10 minuta, 15 malo popričati, jedan taj vjerski život ostaje aktivan i nakon svete mise. A Uskrs je kao kršćanski najveći blagdan svima nama pokazatelj zapravo da smo i mi putujuća crkva koja ide Kristu uskrslome, pa u tome evo, smislu i u tome životu i mi u gradu Iloku nastojimo od ranoga jutra toga dana slaviti i proslavljati do evo, na večer, do večernje mise kada slave ljudi isto tako i zahvaljuju. Ilok treba posjetiti jer se ima što vidjeti, čuti i doživjeti. Srednjevjekovna njegova jezgra priča o vremenu nastajanja i putu grada prema današnjici. Ilok, vinova loza i vino nerazdvojni su već više od 2000 ljeća. Iločko vinogorje dar je božanski, pa su i današnja vina takva vrhunske kvalitete, mirisa i okusa. O onoj težoj strani života u Iloku trebala bi više govoriti vlast koja će izgleda i ovaj kraj ostaviti u demografskoj neizvjesnosti i s gospodarskim ruinama. Reklo bi se, zazvonilo je pa treba poduzeti konkretne korake i pomoći. A kad je već riječ o zvonu i zvonjavi, valja odgovoriti i na pitanje zašto crkvena zvona zvone u podne. A baš ta uobičajena i svakodnevna činjenica da crkvena zvona zvone u podne ima snažnu vezu s Ilokom i svetim Ivanom Kapistranom. Kad je naime vijest o pobjedi nad Turcima pod Beogradom u 15. stoljeću stigla do tadašnjeg pape u Rimu, ovaj je naredio da zazvone sva zvona u podne u to ime i slavu i taj je čin ostao dio kršćanskog znamenja sve do današnjih dana. Thank you.